Hello. Nakon povratka s porodiljnog, Adrijanu su u školi dočekali novi radni uvjeti. Poslodavac joj je pomogao da bude i profesorica engleskog jezika i majka. Omogućio mi je fleksibilan raspored, što mi je zapravo bilo jako bitno, jer nisam morala se naglo odvojiti od djeteta. Mladi roditelji, zaposlenici škole, dobili su prioritet u kreiranju rasporeda, mogućnost rada od kuće i 5% veću plaću. Sama ta financijska korist od 5% je hvale vrijedna, ali ono što je najbitnije je da vi imate vremena provoditi vrijeme sa svojim djetetom. Škola je provela istraživanje i utvrdila najveće probleme mladih roditelja. Odnosa prema novim obavezama, prema novim opterećenjima koje je stvara na zapravo neki obiteljski budžet, isto tako problemi zapošljavanja, posebice za mlade majke. Sve je preraslo u pronatalitetni projekt. Privatna osječka gimnazija sa svojim je zaposlenicima potpisala ugovore o radu koji ih potiču na roditeljstvo. Sve što smo se dogovorili, sve funkcionira. Žele biti primjer drugima, a vlade su poslali i prijedlog. Da se razmotri zakonska mogućnost da se i država odrekne poreza i doprinosa na tih 5% i ukoliko dođe do toga, onda ćemo imati mogućnost da još za 2-3% povećamo ukupna primanja. U ovoj situaciji zaista mi se čini puno lakše razmišljati ponovno o drugom djetetu, a vjerujem i kolegama. U školi je 30 zaposlenih, od čega 25 mladih.